summer wind came blowing in from across the sea. It lingered there, touch your hair and walk with me. All summer long we sang a song, then we strolled that golden sand. Two sweethearts and the summer wind. Da, ovaj projekt ne bi ni bio specifičan, namo reći da, da se ne radi baš u, praktički u središtu grada Malmo. Then softer than a piper man, one day it called to you. Ovaj, urbana sredina ima svoje pluseve i svoje minuseve. Plusevi su šta ti je sve blizu, ajmo reći. Znači, lakše je ovoga doputovati s aerodroma do smještaja, lakše je naći smještaj, lakše je naći alat, pribaviti nešto ako ti treba na brzaka, ali minus je što si pod oči u javnosti cijelo vrijeme i oči u ovih ljudi koji to interesira. Priprema još traje i trajat će praktički do 15.7. kad dolaze ponovo ljudi da se napadne taj, ajmo reći, dan D, jel? Priprema traje cijelo vrijeme i sve ovoga se radi na način da se što više olakša taj period i da bude što manje nekih iznenađenja. 1.4. do sada. Evo, napravljeni su svi temelji i svi supovi su sastavljeni i čekaju na podu da se demontira prvo stari vod kako bi se mogli dizati novi stupovi. Sad ovaj period, ovih dva mjeseca prije, stvarno jako bitno pripremiti sve. Imamo tih niz cesta, par pruga koje treba preći, pripremiti portale za to, znači osigurati siguran prijelaz. Uvijek će biti nekih izvanrednih situacija, izvanrednih okolnosti koje će se dogoditi na gradilištu, ali možeš, stvarno možeš dosta dobru pripremu napraviti. Mi imamo rok 2 mjeseca, 1.8. iskopčanje i u ta 2 mjeseca moramo srušiti sve stupove, očistiti trasu, podići nove stupove, razvući žicu i obezbijeti do ukopčanja. Iskreno, za nas, za ovu ekipu sad koju smo planirali, nema izazova koji mi ne možemo riješiti. Mislim da će ovo biti baš u roku završeno. Trenutka potpisa ugovora mi smo kao projektni tim znali u koje rizike ulazimo, gdje je veći rizik, gdje je manji, kako se organizirati. Prepoznali smo da je najveći rizik u toj elektromontaži, toj montaži nove konstrukcije. Onda smo svi bili fokusirani na taj dio. Ne samo što je otežan, već period izgradnje je bio samo 53 dana. Tako da smo svi sanjali stupna mjesta i u datom trenutku smo imali WhatsApp grupe gdje smo, ne znam, 10-11 na večer je se sjetio tamo na stupnom mjestu bi trebalo nešto i tako. Ali smatram da je ovo pokazatelj da je stvarno bez timskog rada je teško napraviti nešto ovakvog tipa. Ta sama komunikacija u jutarnjim satima, kada bi došlo 10 dizalica, 15 kamiona, naši 20 auta, trebalo je to sve rasporediti. Bilo je dosta otežano, no međutim kako je vrijeme odmicalo, mislim da smo se uigrali i da je na koncu sve to bilo, da su i ti podizvođači znali stupna mjesta, pristupne ceste i tako. Ali na samom početku, prvi tjedan, dva dana, dok je trajalo to iskopčanje, dosta zahtjevno i teško. Došlo je oko 100 ljudi, kad računamo nas i projektni tim i radnike, mislim isključivo što je koje je zaposlen u dalekovodu. A kada uzmemo u obzir još ove podizvođače koji nam iznajmljuju kamione i kranove i bagere, bude nas po 115 sigurno u jednom trenutku na gradilištu. U ovom periodu od 1.8. smo radili svaki dan, subote, nedjelje, blagdane i sve. Od 10 do 13 sati. Niti jedan dan nije bio ispod 13, a znalo je neka i 14-15 sati. Još je zanimljivo da sve te prijelaze koje smo radili
Mi se nismo mogli pozicionirati na cestu, autocestu i na prugu kada želiš, već kada dobiješ određeno iskopčanje i kada dobiješ zeleno svjetlo da možeš. Da, praktički od jutra do mraka. Znači, u jednom trenu smo imali 10 kranova na gradilištu, isto toliko pratećih hijaba koji su im pomagali pri dizanju konstrukcije i spuštanju starih stupova. Tako da to se radilo praktički od ponedjeljka do nedjelje po 10-12 sati, ovisi koliko je bilo potrebno da se sve napravi u odgovarajućem i planiranom roku i na svu sreću, eto, to smo uspjeli. Je, rekao jedan poslovođa što je bio tu prije da se radi dok zvijezda ne ode vun. Tako je on govorio, on je gori Varaždinac i tako je on to bi rekao. Morali smo iskoristiti vrijeme jer svaki dan što nisi danas napravio, možda te sutra vrijeme ne pusti ni da dovršiš. Ne znamo nikad šta će sutra biti. Tako da smo stvarno imali smo dosta radnih sati i mogu reći čudo radnih sati. Od strane klijenta, mi smo prije samog iskopčanja i prije dogovora da li idemo u to iskopčanje imali dosta sastanaka sa njihovom upravom, sa svim ljudima koji su bili uključeni u realizaciju ovoga iz razloga što je ovo bila poveznica jedino napajanje prema Malmeu. U slučaju da mi nismo završili ovo na vrijeme i da je se ovo prolongiralo u neki 10-11 mjeseci da su došli loši vremenski uvjeti, uistinu bi nastupio, mogu reći, jedan kolaps. Tako da bio je veliki rizik i smatram da ovo je jedan veliki plus za dalekovod na samom švedskom tržištu gdje je sada i njihova uprava i direktor i svi nadređeni i voditelji za taj jedan sektor u kojem mi najviše radimo, da su prepoznali našu vrijednost i kvalitetu i da smo ispunili njihove uvjete i rokove zadržavajući uvijek istu kvalitetu izvođenja i zaštite na radu. Vidljivo je sada bez kvalitetnog projektnog tima, montera, radnika i svi koji su sudjelovali u ovome projektu na bilo koji način, bilo da su sastavljali zadnje elemente konstrukcije ili da su donosili neke krucijalne odluke, da ne, smatram da ne bi ovo uspješno ovako se napravilo, da nismo svi skupa sudjelovali na jedan ozbiljan način. Obavljali smo pozive sa svakim čovjekom i sa svakim radnikom smo obavili poziv da može očekivati dosta radnog vremena i da ne želimo da se žali kada dođe tu, nisam znao, nije mi niko rekao. Svi su bili obavješteni, ali po samom dolasku ti ljudi, oni su izgurali ovaj projekt, oni su najviše tu povukli i svaka im čast i ne znam šta da kažem više za te ljude osim da su oni ovi možda i najveća snaga u dalekovodu. Nije to samo brzina izvođenja radova i stvarno oni kako to obave i koliko oni sigurno to odrade da je to ovi stvarno na ponos ovoj firmi. Danas se dosta ljudi razvija, savladava mnoge barijere na bilo kojim tržištima, bilo to njemačko, norveško, švedsko, finsko, hrvatsko, onda sve kad se to sumira u jedan balon, puno se iz toga može izvući. Tako da ja mislim svako tržište donosi nešto svoje dobro, a da dolazimo u jednu situaciju da pucamo znanja, rekao bih tako.